Ako sam ja stalno pred ekranom, kako ja mogu svom djetetu reći ti ne smiješ? Ako ja pušim, kako ja mogu svom djetetu kao model, jer sam ja roditelj, je model djetetu, kako mu mogu reći ti ne smiješ? Međutim, ono što mogu je ponuditi alternativu. Koju alternativu? Na prvom mjestu igra. Ako imamo djecu, nije važno koliko su djeca mala ili velika, sva djeca, naravno da manja djeca pogotovo, će uvijek prihvatiti igru koju i mi moramo onda ponuditi. Ta igra toliko razvija. Spominjao si maštu, kreativnost, spominjao si odnos. Igra kreira odnos, igra kreira povjerenje, igra kreira komunikaciju, igra kreira poruku djetetu da je dijete bitno ako mu roditelj nudi igru. Igra kreira poruku djetetu da je roditelj prisutan s njim. Jer pazi, ako si ti ispred ekrana, ti nisi prisutan sa svojim djetetom. Možda jesi fizički, ali nisi emocionalno prisutan.